Sad se nećemo igrati Minecraft, nećemo obilaziti moj brod. Znači vidite ga. Moj brod i dosta nešto. Ok. Ajmo da počnemo. Znači ovdje imamo ogradu, imamo i ovo kao baknice. I stavili smo mrtvu teksturu, imamo ovdje kao top. Vidite kako možete se napraviti top. Znači mnogo moćno. Mi smo se izvadila se. I ovako sam stavio ovdje ogradicu, malo baki, ovdje kornilo. Ovdje isto malo topova i ovdje sam konje zavezao. E pa ovdje imamo oko. E sad, ajmo da počnemo. Ovdje je stup. Znači ovdje je stup, znači ovdje je zap. Znači evo, endista. Znači, znači ovako ja ne mogu staviti zapravo, vidim da stavim ništa. Gledaj još jednu zapravo. I ajmo sad, ovdje kao ovdje ima jaka pet. Znači evo ga, znači to je kapetanova soba, znači tako sam ga uredio i svašta. E sad idemo tamo gdje su pirti, znate kao, znači to, tako, znači to ovako izgleda. Znači to ovako izgleda, znači ovdje kao ne spavaju, znate se za pirate i tako. I ljudi, mi smo obišli ovaj brod, znači detaljno smo ga ispivali, znači nema to sad ništa, znači imamo tamo ovdje malo bukše pola, imamo malo ovo česteza, imamo ovdje prozore, znači peto, to je to. Ljudi, bukvalno smo sve, to kažemo. I ako znate za ovaj mod, mislim ako imate link, pošaljite mi ga, znači ovako spusam. Ovdje se ovako kuca, znači to je onaj mod srčan, molim da s tamo pošaljite, ja ću se to mogu zapraviti, pa sam ti ga u kliku, ovo da bi nešto malo više sada, i ovo uspod moj sin. Znači evo ga, znači vam to nešto posebno znam. Evo, tako, vidite ovo mjesto. Ljudi, to je to što se tiče epizoda, hvala se pogledaj, vidimo se u nekom novini. Ajde, pause. Čekajte sam sekund. Ćao! I pozdrav je dobrodošli u jedan snimak broda moga. Danas ćemo snimiti feju. Šta pričam, bože, ne znam. Ljudi, čujte ovo. Dun. Idemo opet da snimam.